Zbog toga je neophodno ulagati u lokalne zajednice, te iste razvijati kako bismo imali zadovoljne građane i društvo u cjelini. Zbog toga pozivam sve prisutne, a posebno kolege načelnike i gradonačelnike i predsjednike drugih asocijacija lokalnih vlasti, da iskoristimo ovaj moment, da se udružimo, ostvarimo i poboljšavamo saradnju u cilju prevazilaženja postojećih prepreka i osiguranja zajedničkog nastupa.